Karijera kako si od uvijek željela, vrijednost broj 2, novac. Možda i ti misliš da zarađuješ premalo na svom radnom mjestu. Vjeruješ kada bi zarađivala određenu sumu novca da bi bila potpuno sretna na poslu. Kada želimo neke stvari na poslu, iza toga se krije zapravo nešto mnogo značajnije. Kriju se emotivna stanja koja mi želimo da postignemo. Zato je moje pitanje za tebe sada, zašto ti je važno da zarađuješ toliko i toliko novca? Šta će tebi taj novac donijeti? Česti odgovori koje dobijam su: osjećat ću se sigurnije, osjećat ću da sam uvažena i poštovana na radnom mjestu. Dakle, to su tvoje vrijednosti. To je ono što upravlja sa tim kako se osjećaš, šta radiš i kakve odluke donosiš. I naravno, ako ne živiš svoje vrijednosti, nezadovoljstvo postaje sve veće, sve manje koristiš svoje vještine, sve manje se usavršavaš i naravno, rezultati su sve lošiji i problemi su sve veći. Zato je važno da nađeš zaista način da živiš to što je tebi bitno, da živiš svoje vrijednosti na radnom mjestu. Dnevnik Sretno zaposlena možeš preuzeti besplatno u opisu profila na linku i postaviti cilj, istražiti šta ti je bitno i krenuti da ostvaruješ svoje ciljeve na radnom mjestu.